Tema današnjeg dana, 10 stvari kojih se bojimo i zašto ih se ne bismo trebali bojati. Strah je destruktivan. On nas izolira, smanjuje naš svijet i odvaja nas od našeg dostojanstva, samopouzdanja i od naše vjere. Strah se hrani strahom i ako mu dopustimo, postaće naš svakodnevni pratilac koji nam se izruguje. Nažalost, nitko od nas tijekom života nije pošteđen njegova utjecaja. Naši strahovi mogu biti tako duboko ukorijenjeni u našoj podsvijesti da nismo sigurni o čemu se radi i odakle to potječe, pa onda živimo u nelagodnim i mučnim osjećajem da nešto nije u redu i da smo uvijek u nekoj vrsti potencijalne opasnosti koju ne možemo točno odrediti, ali kako ne možemo biti protiv nečega što ne možemo identificirati i kako to možemo nadjačati i maknuti jednom zauvijek iz svog života. Ako želimo biti iskreni, ne možemo. Kad čujemo zvuk ili vidimo čudan oblik u kutu sobe tijekom noći, imamo dvije mogućnosti. Možemo ležati u mraku i dopustiti da nam strah postaje sve dublji dok zamišljamo razna čudovišta, ili možemo upaliti svjetlo da vidimo protiv čega se točno borimo. U 9 od 10 slučajeva posrijedi je slijeganje temelja kuće ili hrpa odjeće koja je pala sa stolice. Čak i kad se radi o nečemu ozbiljnijem, ja sam uvijek za to da se upale sva svjetla u kući. Znanje daje moć. Što se više nečega bojimo, to sebi više dugujemo da saznamo o čemu se točno radi i što više učimo o tome, to ćemo imati više pouzdanja da se suočimo s time i pobjedimo. Moji klijenti dolaze sa svih strana svijeta, iz svih mogućih sredina i uvjeta, ali većina se bori s istih 10 osnovnih strahova. To me zapravo i ne iznenađuje, jer sam se i ja borio s nekoliko njih. Znam koliko strah može biti hladan i koliko čovjeka može paralizirati. Znam koliko je snage, hrabrosti i napornog rada potrebno da se svlada i što je najvažnije, znam da malo pobjeda u životu tako oslobađa kao pobjeda nad niskim mračnim oblacima straha koji sprječavaju naš duh da se zauzme svoje zasluženo mjesto pod suncem. Doista možete svladati bilo koji od ovih navedenih 10 vrsta strahova. Na površini neki od njih neće se doimati kao problemi psihičke prirode. Međutim, njihovi se korijeni često nalaze duboko u psihi. Katkad se mogu povezati s traumatskim događajima u životu, ali često se osjećaj bespomoćnosti koji uzrokuju pojačava samim time što ne možemo dokučiti što stvara taj strah. Bol koji stvara taj strah može doprijeti sve do srži naše psihe. Tu srž moramo pogledati, liječiti i iscijeliti. Naprimjer, ja nisam baš opušten kad sam okružen velikim kukcima. Znao sam i vrisnuti kad bih vidio. Ali takva vrsta straha gotovo da i ne dodire površinu mojeg bića, a kamoli da ide dublje do njegove srži. Tu su i sredstva koja nam pomažu da svedemo broj velikih kukaca na minimum. Ovih 10 strahova kojima ćemo se pozabaviti mogu povrijediti esenciju naše psihe, a nemamo kamo pobjeći od straha čiji su psihički korijeni zamršeni duboko u nama. Ali ne moramo bježati. Na sreću, možemo učiniti nešto mnogo bolje. Možemo uzeti veliku psihičku cipelu i s razumijevanjem i znanjem i u dobro ciljanoj akciji možemo gaziti po tih 10 strahova sve dok ih više ne budu postajali. Prvo i drugo, odbijanje i napuštaj.